imamo svakako od početka mandata. Cilj ovog sastanka je da vidimo netko je u nečemu otišao dalje, pa zašto ne bi slijedili primjere dobre prakse koji su neki gradovi već primijenili, ne treba, ja bih kažem, izmišljati toplu vodu, netko je u nečemu otišao dalje i to se može lako primijeniti, ne susretati se sa preprakama onoga prvoga. Svakako teme su, što smo pričali, priuštivo stanovanje. Znamo da je osmi krug APN-a u tijeku. Mi u Osijeku, u veljači, ožujku, kad je APN 20-30% više zahtijevamo za građevinske dozvole, vlada priprema stambenu politiku, ali naravno bili smo sa Europskom investicijskom bankom i svi imamo taj problem koji želimo rješavati. Naravno da smo otvoreni za alternativne izvore financiranja. Tu je zeleno i digitalno ono što svakako Europska unija zagovara, kao i svi mi. Kao što smo rekao, oni su otišli vrlo daleko po pitanju Splita. Mi u Osijeku radimo na tome, tako da mislim da ovi sastanci mogu biti samo dobri, plodonosni, a cilj tih sastanaka je što bolji život naših sugrađana u našim sredinama. Četiri smo najveća grada i kao što sam rekao, imamo iste i prednosti i nedostatke i kroz radne skupine koje smo dogovorili i idući sastanak pokušat ćemo ih na taj način održavati. Kao gradonačelnici i samim time predstavljamo svoje građane. Želimo dobro biti svome gradu i svojim građanima. Iz tog razloga smo se našli, da se sada ne ponavljam, kako bi primjere dobre prakse preslikali jedni na druge. Ne gledamo ovo politički, imamo sličnosti, imamo i određene različitosti, ali prvenstveno prije svega nam je interes naših sugrađana, meni u Osijeku, Marku u Rijeci, na prvom mjestu.